Ničija zemlja bez ičeg osim horizonta. Ovdje vam se ništa neće dogoditi brzinom koju poznajete. Vi izgledate impresionirano kao Kolumbova posada koja ugledala Amerike. Ovo nije mjesto za nedeljni piknik. Prije svega ne smijete se ni iz kojeg razloga okretati unatrag, niti se ikad zaustaviti. Sumnja je privilegija, genijalna. Igra li se Bog s kockicom? Sutra će gnjev nebeski priviti ovu zemlju. To se događa! Genij ovoga mjesta pomogao mi je da ukrotim gnjev! Dobro, ako mi garantira da će sve ići glatko. Ovo sam rutu odradio 100 puta i ne bih volio da baš to prvi bude zadnji. Idim faraonu i recim. Najveća zagonetka svih vremena.